Dok je Isus visio na križu, danas će malo promišljati o križu, čuo je glasove svojih progonitelja, čuo je glasove svjetine, čuo je glasove razbojnika, bilo ih je dva. Ako si ti doista Bog, onda ajde, siđi s križa da ti vjerujemo. Da se obratimo. E onda ćemo mi tebi vjerovati. Isus je šutio. I zapravo njegova gesta je bila govor. Zato što sam Bog, ja neću sići s križa. Dragi moji, i mi danas ovdje u Vitezu. Ako idemo kršćanima, danas neki dovikuju, a zna se čuti takav glas, siđite s križa kršćanini. Ako te Bog voli, ako te Bog ljubi, zašto si na križu, zašto patnja? Odgovor kršćanina mora biti upravo zato što sam ja kršćanin, što sam ja Kristov, ja neću, zapravo ja ne želim sići s križa. Ja ne želim da me drži ovaj svijet, nego želim da me državaju oni čavli koji su Isusa na križu držali. Jedan čovjek, to se sigurno je pročitali, je iznio lijepo iskustvo, a možda se čak i vi to doživjeli. Kaže, prije ili kasnije u ovom životu udarit ćeš u onu poprečnu vodoravnu gredu križa i tvoj će život postati drugačiji. Razboliš se, dragi član obitelji ti umre, tvoje napredovanje u karijeri je zaustavljeno, prevaren si od ljudi, ostavljena si od sjedilja od mnogih, vlastiti te ukućani iznevjerili, svi okreću glavu od tebe i nitko ti ne prilazi. Možda si bio sretan u životu, a onda odjednom istina. Udarac glavom u oprečnu gredu križa te razbudi da se ponovo vratiš sebi, da ponovo shvatiš da su tvoje istine u križu, po križu i na križu. Dragi moji, sve danas manje ljudi koji su dorasli za križ. Sve manje onih koji su dorasli razumjeti što to znači zapravo biti na križu. Što to znači prihvatiti da te ne zmiječi ovaj svijet. Jer popeti se na križ ne znači ostaviti svijet, nego drugačije pogledati svijet. Nego ovaj svijet gledati onim Isusovim očima. Baciti na svijet Isusov pogled. Svijet gdje vlada mržnja, gdje vlada progonstvo, gdje vlada grijeh. Dobro ti takvom svijetu kažeš, ja te volim. Zato se tek na križu može biti ponovno čovjek. Možda to sad zvuči tvrdo, ali tek na križu možeš postati čovjek. Tek na križu možeš shvatiti tko smo mi. I nekako dok čovjek meditira ispred križa, kad vidi Isusa kako je predan majici u krilo, težak trenutak, križ ostaje prazan. I onda možemo pitati sebe, za koga je ovaj križ prazan? Isus je skinut, završio je svoj hod. Pozicija na križu je slobodna za koga? Znate za koga? Za mene, za tebe, za nas. Taj križ Isus ostavio za nas da ostaje prazan. Zato Isus rekao, tko hoće biti moj, tko hoće krenuti za mnom, neka uzme svoj križ, neka me slijedi. To je, dragi moji, prihvaćanje Boga. Poći tako za Isusom. Znate što to znači? Prihvatiti Isusov
program života. Prihvatiti Isusovu strategiju, prihvatiti sve načine s kojima je sam naš Bog prošao kroz muke, kušnje, nevolje ovoga svijeta. Zato je pozicija na križu prazna, da mi kršćani možemo raširiti svoje ruke i reći: razapni me, razapni me ti grešni svijete, jer i ja želim na križ zbog onih ideala kojih je Isus dao svoj život. Zato je rečeno da nema veće ljubavi, dragi moji, od onoga nego dati život za drugoga. A to je, braćo i sestre, za nas Isus učinio. Raširio ruke, umro, izdahnuo, da ti ne bi bio ravnodušan. Da ti ne, da teb ne bi misa bila dosadna. Da ti budeš vruć. Vidite, mi se, mi vjernici, pod utjecajem grijeha i zla, neka se želimo odreći križa. Sjetite se samo Petra, znate to. Kad Isus pričao što ga čeka, a čeka ga pozicija na križu, da ga čeka razapinjanje, onda Petra rekao: gospodine, tebi se to ne smije dogoditi. A Isus mu kaže: pazite, odlazi od mene, sotono. Jer tvoje misli nisu Božije, nego ljudske. Lako nam je iz ovoga primjera razlučiti i jasno vidjeti, ako imamo srca, da mi ne smijemo bježati od križa. Ako to činimo, to je znak zloga. Zato mi je žalosno da se upravo u našem vremenu i u našem vitezu, našoj civilizaciji, našem trenutku, sve više obračunavamo s križem. Križevi su i Bog postali smetnja. Križevi su postali znak diskriminacije. A nikad se veća ljubav nije prosula nego s križa. Za nas grešnike. I za one koji nisu bili za Isusa. I za one koji su ga probadali. Nikad veća ljubav se nije prosula. Pa to je mjesto gdje najveća ljubav pokazana. A mi se stidimo nazvat, pozdraviti Boga negdje. Stid nas već, hvaljen Isus i Marija. Neko čao, zdravo, dobar dan. Kuda je ovo Iran? Iran, Irak živimo. A mi živimo u mjestu koje je kršćansko. Mjestu koje je poškropljeno krvlju. Krvlju mučenika. Na koncu krvlju Isusa Krista. Vidite li to, odakle to dolazi? Od Sotone. Da i mi uklonimo križ iz vlastitoga života. I nama se danas nameće kršćanstvo bez križa. E ljudi, to je nemoguće. To je izdaja. To nije Isusovo kršćanstvo. To je sotonsko logiciranje. Logika sotonska. Izbaci križ, izbaci Boga. Pa nema više križa nigdje. Nema ni poštivše križa. Ali ima grb Herce Bosni. To ne smeta nikome. A križ smeta. Drugima nekima. A ne smeta grb Herce Bosne, to ne smeta. Ništa ne protiv njega nemam, da se razumijemo. Što križ ne staviš? Što križ ne uzvisiš? Kome to križ smeta? Mjesto gdje si otkupljen. Zato mi kršćani trebali bi biti ponosni na križ. Križ je drvo tvog spasenja. I Pavel u poslanci piše: mnogi žive kao neprijatelji križa. Aj se ti sad upitaj. Jesi li ti među njima? Ne samo da ne prihvaćaju križ, nego kao neprijatelji križa. Ma čovječe, danas istakni križ. Ne kao simbol, nego kao program. Program svoga života. I Pavel kaže vrlo mudro: Bože, sačuvaj da psićim ja hvalosim križem svoga Isusa, gospodina Isusa Krista. Ajmo pitat se čim se to mi danas hvalimo. Čim? Hvalimo se često svojim zgradama, autima, dostignućima, uspjesima, karijerama, imanjima. A Bože, sačuvaj
trebalo bi se hvaliti samo križem gospodina Isusa Krista. Jer jedino je u križu spas i spasenje. Kad kršćanin želi izići iz križa, zapamtite, onda će vas ovaj svijet razapet. Kad doćeš iz križa, onda te svijet razapinje. Dobro to zapamtite. Svaki onaj koji želi izbjeći križ, razapinjanje, ima veću patnju. Patnju koju će dobiti od ovoga svijeta. Kad Isus visio na križu, kako je on patio? Kako on trpio? Ne trpio onaj koji je bio neki supermen nad onima koji su zapinjali. Nije se junačio. Ali isto tako, nije ni tragično trpio na križu. Nije proklinjao taj trenutak. Nije pao što mi znamo past, pa proklinjao, pa kažemo, Bože, što meni? Što ja? Nego rekao je, Bože, neka bude tvoja volja. Bože, neka bude tvoja volja. Tako je i sveta Kata govorila. Kad su ubili, neka bude, Bože, tvoja volja. Tako mi moramo prihvaćati ono što Isus zbog nas prihvatio, to je trpljenje. A od čega je Isus najviše trpio? Od mržnje, dragi moji, koji su sreo. Trpio od izdajničkih pogleda ljudi koji su ga gledali, promatrali. Trpio jer bio ostavljen i napušten. Trpio ljudsko nerazumijevanje. Trpio kad su ga namjerno krivo shvaćali i namjerno krivo tumačili. Premda su znali da govori istinu, da govori dobro. Možemo li mi danas, dragi moji, ovo naše vrijeme i kršćanstvo u tome pronaći? Da i mi kao crkva, da i mi kao katolici, upravo trpimo kada se krivo tumači. To boli Isusa danas. To Isusa danas boli. To ga je boljelo dok je hodio ovom zemljom. Laž koja se nameće kao tobožnja istina. Nadam se, dragi moji, da ćemo u istinu znati prepoznavati da ovaj naš život tek je smislen kad budemo znali prihvaćati križ iz ljubav, odnosno Isusa. Lijepo je netko rekao, zapamte ovo. Kaže, dragi čovječe, ono što su danas tvoji žici, sutra će biti tvoji križevi. A ono što su sad tvoji križevi, bit će sutra tvoje radosti. Previše smo mi, čini mi se, pribjegli svijetu žitaka, komotluka, zabave. Sve će do sutra biti naša patnja, muka. A ono što danas prihvaćamo kao muku, kao patnju, kao samo predanje, sutra će biti naše radosti. To nam nudi, dragi moj Bog, to nam nudi križ. Zato se, ja vas molim, okrenimo logici Isusova križa. A ona glasi dvije rečenice, dvije riječi. Ljubim te i ljubim drugoga. Amen. Hvaljen si, Marija.